Drage učenice i dragi učenici, pozdravljam vas ispred Nacionalnog parka Plitvička jezera. Veseli me da mogu s vama na ovaj način, putem vaše nastave na daljinu, obilježiti za sve nas jedan značajan dan, a to je Svjetski dan voda. Svjetski dan voda obilježava se već 27 godina, od 1993. godine, kada je Generalna skupština Ujedinjenih naroda proglasila 22. ožujka Svjetskim danom voda. Svake godine odabire se nova tema za obilježavanje ovog dana, kako bi se podsjetili na to koliko nam je voda važna u svakodnevnom životu i na koji način je možemo i trebamo čuvati. Ove godine Svjetski dan voda obilježavamo pod temom voda i klimatske promjene. Voda može pomoći u borbi protiv klimatskih promjena, jer postoje održiva, pristupačna i prilagodljiva rješenja za vodoopskrbu i odvodnju. Voda je naše najdragocjenije prirodno bogatstvo i moramo je koristiti odgovornije. Najprije da pojasnimo zašto je nama u Nacionalnom parku Plitvička jezera važan Svjetski dan voda i zašto ga na ovaj način obilježavamo. Nacionalni park Plitvička jezera je najstarije zaštićeno područje i površinom najveći nacionalni park u Republici Hrvatskoj. Proteže se na oko 30.000 hektara površine. Nacionalnim parkom proglašen je 1949. godine, a zaštićen je i poznat i na svjetskoj razini, jer je 1979. godine upisan na UNESCO popis svjetske baštine kao iznimno vodno područje. Plitvička jezera nalaze se u krškom području, a kao što ste naučili, jednu od glavnih karakteristika krša predstavlja bogatstvo vode u podzemlju, ali siromaštvo na površini. Pa u tom smislu Plitvička jezera predstavljaju fenomen vode u kršu s volumenom površinske vode od oko 23 milijuna metara kubnih, što u ovom krškom terenu predstavlja pravo vodno bogatstvo. Sustav jezera čini 16 jezera s mnogim pritokama i vodotocima, te sedrenim barijerama, preko kojih se preljeva voda, tvoreći brojne, svima dobro poznate plitvičke slapove. Nastanak i rast sedrenih barijera je vrlo složen i osjetljiv proces, koji se ne može odvijati bez vode. Štoviše, započinje jednom malenom kapljicom vode, a što je sve nužno za nastanak i rast sedrenih barijera, možete saznati iz kratkog animiranog filma kojeg otvarate klikom na poveznicu. Osim što je važna za stvaranje sedre, voda u jezerima predstavlja i važno stanište za mnogobrojne organizme. Od onih mikroskopskih, kao što su bakterije i alge kremenjašice, pa do vidre i drugih predstavnika životinjskih vrsta kojima je životni ciklus vezan uz vodu, kao što su potočni rak, potočna pastrva ili ptica vodomar. Velika biološka raznolikost koju Nacionalni park posjeduje prepoznatljiva je i po raznim biljnim vrstama u vodi i uz vodu, na primjer parošinama, algama koje pokrivaju dna jezera, mahovinama i lopusima koji rastu na sedrenim barijerama ili pak drvenastim vrstama kao što su vrba, jasen ili javor. Vode jezera i vodotoka su u vrlo dobrom stanju i u njima ne nalazimo u značajnim koncentracijama spojeve koji bi ukazali da su plitvičke vode onečišćene ili opterećene. Ipak, trebamo imati na umu da se kakvoća vode treba pratiti redovito, kroz praćenje stanja i istraživanja, a kroz naš svakodnevni rad moramo provoditi razne mjere kako bismo zaštitili i očuvali ovaj svjetski prirodni biser. Jedna od globalnih prijetnji održivosti vodenih ekosustava, ali i općenito vode kao prirodnog bogatstva, su klimatske promjene, o kojima sve više slušamo u medijima, na nastavi te od svjetskih i domaćih znanstvenika i stručnjaka. Zbog toga se ove godine, povodom Svjetskog dana voda, želi naglasiti kako su voda i klimatske promjene neraskidivo povezane. Neke od činjenica koje ste već možda čuli, ali koje je dobro ponoviti, su da danas na zemlji živi više od 2,1 milijarde ljudi bez odgovarajuće opskrbe pitkom vodom, dok 1 od 4 osnovne škole nema pitku vodu. Oko 4 milijarde ljudi, gotovo 2/3 ljudske populacije, doživljava tešku nestašicu vode tijekom najmanje jednog mjeseca u godini,
S druge strane, kako globalna populacija raste, tako raste i potražnja za vodom, što na mnogim mjestima iscrpljuje prirodna bogatstva i šteti okolišu. Do 2040. godine predviđa se povećanje globalne potrošnje vode za više od 50%. Složit ćete se da je to neodrživo. Klimatske promjene posebno utječu na kruženje vode u prirodi, takozvani ciklus vode. Kako se planeta zagrijava, ciklus vode se ubrzava uz višestruke promjene u oborinskom režimu, što opterećuje slatkovodne ekosustave. To drugim riječima znači da mnoga sušna područja danas imaju još manje oborina, pa postaju suša, dok u isto vrijeme u drugim, vlažnim područjima dolazi do vrlo velikih količina oborina koje sve češće izazivaju poplave. Sve više se javljaju ekstremni vremenski događaji, suše, poplave i oluje. Ekstremni vremenski događaji uzrokovali su više od 90% velikih katastrofa u posljednjem desetljeću, a osim toga oni dovode do smanjenja količine vode i do njenog onečišćenja. U zadnjih 25 godina suše, poplave i oluje značajno su pogodile 4 milijarde ljudi. Zbog globalnog zatopljenja, topljenja snijega i leda na polovima, iskorištavanja podzemnih voda, isušivanja kopna i porasta razine mora, povećavaju se količine slane vode u odnosu na slatku vodu. A znamo da su količine raspoložive slatke vode već sada vrlo male. Koje su to onda ključne poruke koje nam donosi ovogodišnji Svjetski dan voda? Prva je da si ne možemo priuštiti čekanje. Što to znači? To znači da kreatori klimatske politike moraju vodu staviti u središte svojih akcijskih planova. Odgađanje konkretnih mjera za ublažavanje i smanjenje klimatskih promjena opasno je gotovo kao i negiranje klimatskih promjena. Svaka država svijeta mora brže raditi jer ljudi trebaju vodu kako bi preživjeli. Druga poruka je da svatko mora odigrati svoju ulogu. U našem svakodnevnom životu postoje iznenađujuće jednostavni koraci koje svi možemo poduzeti u svrhu rješavanja klimatskih promjena. Odmah moramo poduzeti jedan jednostavan korak koji će donijeti veliku razliku. Ne gubiti vodu. Ova kampanja ukazuje na načine na koje vlastitom racionalnijom uporabom vode možemo pomoći u borbi protiv klimatskih promjena, te u smanjenju stakleničkih plinova, poplava, suša, nestašica i onečišćenja vode. A koje su to jednostavne mjere koje i sami možemo poduzeti, možete pogledati u kratkom videu. Vidjeli smo 5 jednostavnih stvari koje svatko od nas može početi primjenjivati već danas, kako bismo odigrali svoju ulogu i pomogli. A sada smo vam pripremili nekoliko pitanja, pomoću kojih ćete ponoviti nešto od onoga o čemu smo danas pričali. Pa ponovimo. Kada i zašto obilježavamo Svjetski dan voda? Koji je najstariji i površinom najveći nacionalni park u Republici Hrvatskoj? Što je sve bitno za nastanak i rast sedrenih barijera? Koje su ključne poruke obilježavanja ovogodišnjeg Svjetskog dana voda? I kako možete vi doprinijeti očuvanju voda i smanjenju klimatskih promjena? Nadam se da vam je ova prezentacija bila poučna i zanimljiva. Hvala vam na pažnji i molim vas još jednom, čuvajte naše vode.